slaganje lista, programa, loga, cijele kampanje. Mm-hmm. Dakle, evo, program smo počeli izrađivati još negdje prije sredine prošle godine. Računali smo da bi izbori mogli biti u travnju, tako smo si uzeli radni datum i u skladu s time su naše tematske grupe sa našim članstvom, ali i vanjskim stručnjacima s kojima redovito surađujemo, radili na programu koji je evo sada u apsolutnom finišu i naravno bit će predstavljen u dijelovima tokom kampanje. Drugo, što ste me pitali što se tiče samih lista, vi znate da smo mi jedina parlamentarna stranka u Hrvatskoj koja ima predizborni proces, dakle kod nas se liste slažu na način da postoji postupak izbora unutar stranke, svi članovi se mogu javiti da budu kandidati za određene izborne liste i svi članovi glasaju, dakle, o kandidatima na izbornim listama. Na temelju toga se, dakle, stvara rang lista bodova i na temelju toga onda se još primjenjuje, ako je potrebno, eventualne korekcije u smislu ravnopravne zastupljenosti žena na listama ZIP-a. Dakle, sada nam počinje proces pred izbore, on će biti vrlo brzo gotov. Ali to nije nešto što traje tjednima. Dobro. U samom tome morat ćete se u nekom trenutku govoriti sa SDP-om, barom za veći te jedinice u primjeru zajedno. Tako je. Dakle, mi smo dali ponudu da se radi o 4 izborne jedinice i da o tome razgovaramo kao o mogućnosti zajedničkih lista. SDP je na predsjedništvu to, kao što znate, jednoglasno prihvatio i sada krećemo u sljedeće korake razrade toga. Naravno, SDP s druge strane radi i na koaliciji sa drugim strankama, pa je potrebno da i tu razjasne neke stvari i da onda se i mi dogovorimo oko ove 4. Vaša stranka platforma je izrazito važan grad Zagreb. Tu idete na Andreja Plenkovića koji će biti nositelj u prvoj listi. On je prije nekoliko tjedana već imao nekoliko obilazaka Zagreba, danas je opet obilazak Zagreba. Je li vam malo uzima teritorij? Dakle, ovako, potpuno je naravno legitimno s jedne strane da kandidati rade na terenu, mislim radimo i mi i ne bi to nikome pravo oduzimala. S druge strane, ono što premijer vrlo često radi, a to je da zapravo koristi dužnosničku poziciju premijera u kojoj ne znate je li u tom trenu premijer ili je kandidat, ali to je već nekakav i folklor u Hrvatskoj i ne možemo reći da to puno odstupa od nekakvih njegovih prethodnika. Međutim, sigurno jest da nam je Zagreb izuzetno važan i da računamo na veliku podršku, a na kraju krajeva to nam i istraživanja pokazuju i u prvoj izbornoj jedinici, ali i u ostale dvije izborne jedinice koje obuhvaćaju grad Zagreb. I također, isto tako nam je vrlo važno pokazati kako se određene promjene koje su se dogodile u 2,5 godine od toga da smo nevjerojatno povećali broj vrtića i škola, dakle, ulagali masovno u tu infrastrukturu, konsolidirali financije, napravili najveći investicijski ciklus u povijesti Zagreba ove godine, dakle, na razini od 200 milijuna eura, a počeli smo od toga da je grad bio doslovno u bankrotu i da nije doslovno bilo novaca za isplatiti plaće. Dakle, hoćemo pokazati kako takve određene hrabre poteze koje smo radili na razini grada možemo napraviti na razini države i šta Hrvatska može biti 2028. godine.